Inovacija kao biznis. Upravo je to strateška orijentacija pulske tvrtke Tema, koja od inovacija živi već 20 godina. Najnovija je u nizu elektromotor s višeslojnim permanentnim magnetima ugrađenim u rotorski laminat. Laiku taj naziv vjerojatno malo znači, no inovator i vlasnik tvrtke Branimir Ružojčić pojašnjava kako je riječ o inovaciji koja znatno poboljšava elektromotor velike snage. U istom je volumenu sada znatno više mehanički zaštićene snage. Naime, na prijašnjim elektromotorima velik problem bila mogućnost da uslijed brzine magneti izlete ili se demagnetiziraju. Zbog inovativnog rješenja smještaja magneta to više nije moguće jer su mehanički dobro zaštićeni. Tako je moguće rad na velikim brzinama rotora u koji može biti ugrađeno više od 1000 magneta. Što je više sigurno posloženih magneta, veća je snaga motora. I ne manje važno, iznimno su učinkoviti jer se pri proizvodnji gubi samo 3% uložene energije. Motori nove generacije mogu biti snage veće od 1 megavata i podnijeti do 2000 okretaja. Najčešće se primjenjuju u brodogradnji, industriji, transportu, energetici, no logično tvrtka Ponikl na moru ponajviše orijentira na brodogradnji. Branimir Ružojčić naglašava kako je inovacija profitabilna samo onda kada se prodaje gotov proizvod. Upravo zato njegova tvrtka ne zna što je recesija. Nove narudžbe stižu redovito, a on i njegov tim, kaže, svaki dan imaju lucidnu ideju. I to profitabilno. Lijepo čuti dobru vijest od tvrtke koja ne zna što je recesija. Dame i gospodo, Branimir Ružojčić.